Hvala lijepo, Zoltane. Evo, zadnji dan je kampanje za izbore za Hrvatski sabor koji se održavaju u srijedu, pa dopustite da pokušam rezimirati naše dojmove i osvrt na ovu kampanju. Prije svega na kampanju koju je vodila Hrvatska demokratska zajednica sa našim partnerima. Još jednom podsjećam, mi smo u ovim izborima zajedno sa Hrvatskom socijalno-liberalnom strankom, Hrvatskom demokršćanskom strankom, Hrvatskom narodnom strankom i Hrvatskom strankom umirovljenika, kao i gospođom Petir, kao neovisnom kandidatkinjom. Na tim listama su ljudi sa iskustvom. Očekujemo da hrvatski narod i naši građani daju, naravno, još jednom uvjerljivu podršku kandidatkinjama i kandidatima HDZ-a. Smatramo da smo vodili pozitivnu kampanju koja je utemeljena na našim rezultatima i postignućima u proteklih 8 godina, dakle 2 mandata velike časti koje nam je hrvatski narod ukazao da vodimo hrvatsku vladu u izrazito zahtjevnim okolnostima. Ova kampanja bila je neobična po nekoliko elemenata, pa ću kazati par riječi o njima. Prvo, ona je izuzetno kratka. Drugo, imamo taj bizaran dan kad su izbori, srijeda, dakle van sve dosadašnje tradicije i prakse koje smo imali u Hrvatskoj, pa i zadnjih izbora koji su bili u vremenu aktualnog predsjednika Milanovića. On je prije par tjedana napravio diverziju na ove izbore, maknuo je sa strane de facto već sada bivšeg predsjednika SDP-a gospodina Grbina, koji je do tada figurirao kao neko ko će biti kandidat za premijera, onda na jedan put rekao da neće, nego da će biti Milanović, pa da će on onda biti kandidat u prvoj jedinici, pa da će dati ostavku, pa onda neće dati ostavku, pa neće biti kandidat, pa će biti kao kandidat, a o njemu se neće govoriti, pa je izazvalo to reakciju Ustavnog suda, ustavno-pravnih stručnjaka, DIP-a. On je nastavio kršiti Ustav, temeljna načela našeg ustavnog poretka, zlorabiti ulogu predsjednika Republike, koristiti razne protokolarne situacije za praktički vođenje neke kampanje svo ovo vrijeme. Međutim, rezime svega toga da je potpuno poništio kampanju SDP-a i tih nekoliko stranaka koje su uz njih ostale. Oni praktički ne postoje već tjednima i na taj način im je, ja bih rekao, učinio medvjeđu uslugu. Što se tiče nas, imamo program za sve izazove, vizija uspješne Hrvatske, vitalne Hrvatske, pravedne Hrvatske, održive i suverene Hrvatske, koja je potpuno drukčija od onoga što bi bila alternativa predvođena s Milanovićem i njegovim jatacima. To bi se valjda vratili na staro u vrijeme najneučinkovitije i najgore vlade iz 2012. do 2015. plus ovu njegovu nikakvu bilancu kao predsjednika Republike, niti gdje ide, niti mu ko dolazi, niti gdje ko zove. Gura Hrvatsku već 2,5 godine potpuno nelogično, nerazumno i neracionalno u ruski svijet i sferu utjecaja Rusije u trenucima kada Rusija 2,5 godine brutalno krši sva načela međunarodnog prava i vrši agresiju na Ukrajinu. Dakle, maknuo bi nas iz pozicije zapadnog kruga zemalja koje smo ostvarili našom voljom, članstvom u NATO i članstvom u Europskoj uniji. Koji je naših ključnih 5 odrednica? Zašto HDZ i naši partneri? Zato što smo uspješno upravljali velikim krizama. Podsjetit ću Agrokol, brodogradilišta, COVID-19, 2 razorna potresa, energetska kriza, ekonomska, socijalna, inflatorni pritisci. Sve su to teme s kojima smo se suočili. Napravili štit oko građana, 7,7 milijardi eura vrijedni paketi pomoći osobito onim najranjivima, umirovljenicima, nezaposlenicima, ugroženim kupcima energenata, poljoprivrednicima, ribarima, hrvatskim braniteljima, obiteljima koje primaju dječji doplatak i sačuvali temeljem državnog intervencionizma politike koja je de facto bila nužna u proteklih nekoliko godina, socijalnu koheziju i omogućili svima da zajedno kao društvo prođemo kroz ove velike izazove. Naš pouzdan smjer za dalje se temelji na ostvarenju nekih strateških postignuća. Jako je važno imati na umu da iza nečijeg mandata ipak ostaje neka politička ostavština i nasljeđe. Tu su veliki projekti, tu je Pelješki most, tu je LNG terminal na Krku, tu je koridor 5C u Baranji, tu je autocesta do Siska, tu je druga cijev tunela Učka, tu je 25 milijardi eura za razvoj Hrvatske u ovom desetljeću, svi strateški dokumenti, tu su naravno i više plaće, i više mirovine,
i viša minimalna plaća, medijalna, prosječna, manji porezi, 2 milijarde rasterećenja što poreznim reformama, što ukidanjem parafiskalnih nameta i neporeznih davanja. Također ovdje ono što želimo su identitetske teme. Mi smo u našem mandatu donijeli zakon o hrvatskim braniteljima, o nestalima, o civilnim stradalnicima Domovinskog rata, izgradili prve veteranske centre za hrvatske ratne vojne invalide, jačali hrvatsku obitelj povećavanjem svih mogućih naknada koje postoje, od doplatka za djecu, rodinnih, roditeljskih naknada, besplatni udžbenici, besplatan prijevoz, besplatan obrok u školama, jednake mogućnosti za osobe s invaliditetom, donesen zakon o inkluzivnom dodatku koji je kruna naših napora u 8-godišnjem razdoblju, a to znači i veća sredstva i jednostavnije procedure, jedno vještačenje, veće naknade i stalan dijalog sa osobama s invaliditetom i njihovim udrugama. Ujedno snažna međunarodna europska orijentacija, vlada smo to rekla 2017. da želimo Schengen, da želimo europodručje, da želimo OECD. Schengen i euro istog dana, istog mjeseca, iste godine, presedan jedinstven slučaj u procesu europske integracije. Nakon toga europski stabilizacijski mehanizam, dakle sigurnosna mreža koja nas štiti od svih vanjskih kriza, jer nismo više sami, iza nas su velike europske ekonomije, iza nas je Europska središnja banka, plus članstvo u OECD-u koji ima zgodnu krilaticu, kvalitetni život sa kvalitetnim propisima, to je sad to fino nijansiranje i perfektuiranje onoga što nam slijedi, a to članstvo će biti za 2 godine, gdje smo od outsidera među 6 zemalja koje žele ući u Europsku uniju došli u onoga koje je među najboljima. Također, što se tiče našeg utjecaja na međunarodnoj razini, odluka koju je donijelo Europsko vijeće prije mjesec dana, koju je Hrvatska snažno gurala o otvaranju pristupnih pregovora s Bosnom i Hercegovinom, pokazuje kako smo se pozicionirali na europskoj sceni, na karti onih koji grade današnju Europu, surađuju, pronalaze prave načine kako da zaštite svoje nacionalne interese, osiguraju vlastiti razvoj, bolji ekonomski položaj svojih građana, a vode računa o nama važnim prijateljskim susjednim zemljama kao što je Bosna i Hercegovina i na taj način grade snažniju poziciju i Hrvata kao konstitutivnog naroda u Bosni i Hercegovini i sa time ga drže čvrsto u europskom putu i stabilnosti. Mi smo, što se tiče naših aktivnosti, ja bih rekao, ostvarili jako puno. Međutim, želimo ići dalje. Naše obećanje ovom programu je stvoriti preduvjete da plaće u Hrvatskoj prosječne narastu sa sadašnjih 1239 eura na 1600 eura za 4 godine, da minimalne plaće sa 840 eura narastu na 1250 eura bruto za 4 godine, da se ukupna prosječna mirovina koja je sa 580 eura naraste na između 750 i 800 eura, da stvorimo novih 125 tisuća radnih mjesta. Mi smo u našem mandatu stvorili ozračje za 200 tisuća novih radnih mjesta. Danas Hrvatska ima više zaposlenih nego početkom 90. godine, ima nikada manje nezaposlenih, samo 5,9%, da do 2030. svako hrvatsko dijete ima mjesto u svom vrtiću, da nova mjera kojom ćemo za svako rođeno dijete, svakoj majici dati još jednu, uplatiti dodatnu godinu mirovinskog staža, ona će efektivno radno u odnosu biti 1 godinu manje, dakle motiviramo naše obitelji za više djece. Obitelji će imati 20 do 50% popusta na javne usluge prema broju djece. Uložit ćemo ogromna sredstva u obrazovnu infrastrukturu, dakle sve skupa je 2,7 milijardi eura proces ulaganja u vrtiće, u osnovne škole, srednje škole, sportske dvorane. Minimalna studentska satnica koja je bila 2 eura na početku mandata, sada je 5,25, bit će 7,81 i omogućit ćemo studentima priznavanje njihova rada u staž mirovinskog osiguranja, te uspostaviti radi zdravstvenih pitanja naših studenata mrežu studentskih poliklinika. Slijedi nacionalni plan stambene politike na kojem se već radi. Štitit ćemo naravno građane od inflatornih pritisaka, jačati kontrolu hrvatske granice. Znate da je hrvatska policija itekako opremljena, sposobna, 6000
700 hrvatskih policajaca čuva hrvatsku granicu, nastavljamo sa procesom dekarbonizacije. Na 12. smo mjestu po ispunjavanju održivih ciljeva Ujedinjenih naroda do 2030. što je sjajno. Na taj način idemo sa cijelim globalnim trendom napuštanja fosilnih goriva i prelaska na obnovljive izvore energije. Naravno, digitalizacija, ključan proces i države, i društva, i gospodarstva. Potičemo one najbolje među našim kompanijama koje su svojim trudom i radom ne samo postali prvi hrvatski jednorozi, nego su postali i oni koji nameću trendove na evropskom kontinentu kako bi parirali najjačim i najvećim subjektima i multinacionalnim kompanijama s američkog kontinenta kada je riječ o ICT sektoru. Do godine, i odnosno za 2 godine, ćemo ući sigurno u OECD, na taj način pokazati da smo vlada koja je zaokružila međunarodno pozicioniranje Hrvatske i vjerujem da će to biti itekako dobro. Par riječi u gradu Zagrebu, budući da smo u središtu grada, u prvoj izbornoj jedinici. 3 izborne jedinice su vezane za Zagreb, 1., 2. i 6. gdje imamo sjajne iskusne kandidate, dakle tu je i predsjednik Hrvatskog sabora, gospodin Jandroković u 2., potpredsjednik vlade, ministar unutarnjih poslova u 6., ja sam u 1. Praktički su svi ti ljudi manje više godinama već kandidati ovdje, dobro poznaju grad. Za razliku od aktualne gradske vlasti, želimo se koncentrirati i na manje poreze u Zagrebu, na rješavanje pitanja prometnih gužvi, na rješavanje pitanja otpada u Zagrebu koji je neadekvatno riješen. Mislim da smo lani poreznom reformom stvorili pretpostavke da i Zagrepčanima bude manji porez na rad, to je manja stopa poreza na dohodak. Nažalost, oni koji danas vode Zagreb nisu iskoristili tu šansu, za razliku od niza gradova u kojima upravljaju HDZ-ovi gradonačelnici diljem Europe, i Zagrepčani sada plaćaju najveću stopu poreza na dohodak, što je loše. Dakle, svi mi koji smo tu u sobi smo mogli realno, s obzirom na rast prihoda grada od poreza na dohodak, to je lokalni prihod, mogli smo svi imati veće plaće, grad to nije učinio. Vodite računa da je od 2017. nakon reforme financiranja lokalne i područne samouprave grad Zagreb povećao svoje prihode za 68%, a prosječno su lani prihodi od poreza na dohodak rasli između 25% i 35%, što znači da nisu učinili ono što je dobro. Kad je riječ o prometnim gužvama, imamo konkretne ideje koje osobito predlaže naša gradska organizacija kako bi se rasteretile gužva, suprotno onome što je gradska vlast učinila u zadnjih par godina, gdje su nekim njihovim rješenjima nastale nesnosne gužve, osobito u centru grada, također i rješavanje pitanja koje su vezana za otpad. Ono što je najvažnije, naša je politika na razini države bila porezno rasteretiti i ljudima dati veće plaće. Ono što se dogodilo u Zagrebu je porezno opteretiti i ljudima dati manje plaće. Dakle, vrlo jednostavna poruka razlike između središnje razine vlasti i gradske. Mi smo našem gradu Zagrebu, mom rodnom gradu, itekako pomogli u ovoj krizi sa više paketa pomoći. Vodite računa, 100 milijuna eura ušteda na struji, spriječili rast cijena vodnih usluga, 350 tisuća kućanstava na zagrebačkom području imalo je plin kada je vlada intervenirala, pomogla gradskoj plinari, plus 60 tisuća kućanstava imalo plin kad su se drugi opskrbljivači povukli, 40 milijuna eura beskamatnog zajma, sva sredstva praktički za javnu infrastrukturu, sve što se u Zagrebu obnavlja, nabavila je vlada i za vrtiće, i za škole, i za fakultete, i za zdravstvene ustanove, i za javne ustanove, sakralne objekte, infrastrukturu. 3,5 milijarde eura ukupno mobilizirano na Zagrebu i Banovini, u Zagrebu preko 500 projekata, evo neki dan smo bili na Gornjem gradu u šetnji, podsjetit ću vas samo u 100 metara od mog ureda, Državni arhiv grada Zagreba 15 milijuna eura, Muzej Naive 10 milijuna eura, Atelje Meštrović 5,7 milijuna eura, Povijesni muzej 20 milijuna eura, Državni hidrometeorološki zavod 30 milijuna eura, a da ne govorimo o obnovljenoj crkvi Svetog Marka, o 2 srednje škole koje se obnavljaju, jedna je već završena, druga će tek biti, niz drugih objekata koje radimo na razini grada Zagreba. Što razvojnih tema,
Činit ćemo sve da pomognemo Zagrebu, izdvojit ću ovo veliko ključno rješenje pitanja Maksimirskog stadiona na našu inicijativu. Nakon 27 godina riješeno pitanje zahtjeva Zagrebačke nadbiskupije za povratom imovine, odnosno dijela područja na kojem se nalazi Maksimirski stadion. Time je omogućena izgradnja 10 crkava onim dijelovima grada gdje ih nema i stvorene pravne pretpostavke da grad Zagreb, nogometni klub Dinamo i Hrvatska dobije adekvatan stadion i da to dio naše politike ulaganja u velike projekte nacionalne sportske infrastrukture. Što se tiče naše šire politike, danas će se komunicirati jedno pismo podrške članova akademske zajednice HDZ-a i onih drugih koji su podržali našu vladu, naš program. Veliki broj uglednih ljudi, cijenjenih znanstvenika, ljudi koji vode brojne institucije i priznatih u svojim disciplinama i područjima rada, tako da je podrška vrlo široka. Također nastavljamo našu koaliciju u tom, ja bih rekao, najboljem, najučinkovitijem trokutu, HDZ čvrsto na desnom centru, s nama u partnerstvu i liberalne, i narodnjačke, i demokršćanske, i umirovljeničke stranke, i istodobno naši partneri iz nacionalnih manjina s kojima smo sjajno surađivali proteklih 8 godina, gdje ćemo nastaviti podupirati njihove projekte, programe kroz različite aktivnosti koji štite njihov identitet, njihovu kulturu, njihov jezik, njihovu posebnost. I zato smo, kao što itekako vodimo računa o Hrvatima izvan Hrvatske, nikada većeg povećanja sredstava za podršku projektima, primjerice Hrvatima u Bosni i Hercegovini, Hrvatima u Srbiji, Hrvatima u Crnoj Gori, Hrvatima u Mađarskoj i u drugim zemljama gdje su ili konstitutivni narod, dakle Bosna i Hercegovina, ili manjine u susjedstvu, ili pak velikih projekata za Hrvate izvan Hrvatske. Naš program je cjelovit, naša postignuća su respektabilna, naš program u odnosu na druge, mislim, je sadržajno najkvalitetniji, najrealniji i zato očekujemo veliku potporu hrvatskog naroda, naših sugrađana i u konačnici novo povjerenje za još jedan mandat na čelu hrvatske vlade.